Tajnici Marijana. Korona je. Pa neka. Da vam pravo kažem, to me previše ne zabrinuo. Od korone se može oboljeti. Pa neka može. Niko me previše ne zabrinuo. Iako još nisam. Ali u početku je okosila i odjela mnoge živote. I dan danas, na raznim dijelovima kugle zemaljske, umire se od korone. Pa ne, niko me previše ne zabrinuo. Jer moramo biti svjesni da ćemo svi jednoga dana pa odlog i odlog u svega. Znam da vam je neobično kako sam započeo u propovijed. Neki će možda pomisliti šta mu je ovo otišao. Prolupaj, to kako već to rekli. Najmanju ruku nije ovo normalno što on govori. Drugi će pomisliti, pa dobro ga poznamo, znamo što govori, evo, isto nam je malo ovo zagadno. On je pobožni, pa on će pomisliti, mi je to ne razumimo, a i razumi prava koji govori i on će nam to rastući. I hoću. Mogao bih još niza trebakih slučajeva, a svi imaju jedan te isti odgovor. A taj odgovor sastoji se od dvije riječi. Zato ih dobro poslušajte i dobro upamtite. Te dvije riječi glase ovako. Uskrs je! Uskrs je! Ma uskrs je, braćo i sestre! A znate li vi šta to znači? Život ima posljednju riječ u ljudskom životu, a ne bolest, ne križ, ne muka, ne patnja, ne ni sama smrt. To nam garantira i jamči uskrsni Gospodin. I nema toga cjepiva koje nas može spasiti. Nema te vlade na kugli zemaljskoj koja nas može spasiti. Samo je jedan jedini spasitelj, Krist Gospodin koji je pobjedio smrt. A ovo sve, korona i ostale bolesti, za njega su sitnici. Ovo je naša zemlja, hodalo je živjelo mnogo kako ih mi, naši ljudski rječnikom, nazivamo velikana, hvalili se previše sebe pripisivali djela koja ne mogu ni oni sami vjerovati kao drugi da su ih učinili, ali još se nije glasilo da je netko dulje rekao evo ja ću treći dan nakon svoje smrti uskrsnuti, oživjeti. Ipak, ovom našom kuglom zemaljskom, hodao jedan čovjek prije nepune 2000 godina, koji je to izgovorio, ali on nije bio samo obični čovjek, bio je Bogo čovjek, Isus Hrist. U više navrata svojim učenicima je navještao svoju ruku, put križa, smrt, ali da će i treći dan uskrsnuti i ustati od mrtvih. Apostoli to nisu razumjeli. Nisu razumjeli ne samo tada, ni na velike, ni na male uskrs. Kad su vidjeli živoga Isusa koji je bio razapet na velike peke,
Bilo im je potrebno punih 50 dana da ih Duh Sveti preobrazi, da postanu novi ljudi i da od onog Isusa kojega su vjezali na veliki petak, sada za njega polažu svi svoje živote. Da su apostoli koji slučajem ostali oni od velikog petka, od kršćanstva ne bi bilo ništa. Nego su snagom Duha Svetoga postali novi ljudi. I za onoga Isusa od kojega su bježali da bi spasili glavu, sada polažu svoje živote. Ne boje se. Daju živote, radije se odriču ovo zemaljskog života, nego svoga Boga i svoje vjere. Nisu se dali ničim zastrašiti. Pavao je tako utreće, kad je išao na putovanje, i jedno znam sigurno, čekaju me progonstva, mučenja, ali sve mogu onome krijeti u svom uskrsnom Gospodinu. I ovo sam propovijed baš ovako započeo. Htio sam malo protresti, šokirati, kako god hoćete, i sebe i vas. Ma ne dajmo se nikome i ničemu zastrašiti. Isus je pobijedio smrt i dao garanciju da ćemo i mi s njime pobijediti smrt i vječno živjeti. Ako nastavimo, naravno, po toj vjeri živjeti i ako želimo s njime živjeti u vječnosti. Život koji ne možemo zamisliti, koliko je lijep, što ljudsko oko nije vidjelo, uho nije čulo, to je Bog pripravio onima koji ga ljubi. Tako nam Sveto pismo opisuje drugi život. U Njemačkoj davano još prije 56 godina postoje prodavnice, trgovine, ovi nabožni predmeta, križeva, brunica, knjiga duhovnog sadržaja i Biblija i sve ostalo, ovo što je u nas tek sada posljedno nam se ugrada. I tako jedan čovjek ide kroz grad i naiđe na izlog, jedan dječak mali, stoji i gleda. I on njega pita, braco, znaš ti ko je ono, a upire prstom u križ. A mali spremno govorio, kako ne bi znao? To sam učio na generalu. Mi smo kršćanska obitelj, svaki dan molimo Boga. O tome nam, o tome mi govore uvijek i moji roditelji. To je Isus iz Nazareta. Bog nije imao grijeha, ali su došli neki zli ljudi, naopak. I oni su ga razapeli i ubili. Toliko su bili zločini. I ovaj čovjek, dijete pomilo, bravo, bravo sine, dobro se rekao, svaka čast. I otišao kod urde, kad nakon jednog 50 korata, čuje ono, neko trči za nje. Okrenuje se kad ona je mala, što je bio na izlogu. I gleda u križ i veli, ej, striko, zaboravio sam ti nešto najvažnije reći. Ona Isus kojega su oni zločesti ljudi ubili. Ma on je uskrsnuo, oživio je. On je i sada živ. I nama osigurava vječni život u nebesu. Nećemo naravno zamjeriti djetetu malo što je zaboravljeno. Međutim, svima nama se to događa puno puta u životu. Zaboravimo da Isus uskrsnuo. Ili životom to ne svjedočimo. A Isus je tako jasno i glasno rekao, postoje za nas ljude dvije domovine, domovine. Ova ovdje na zemlji i ona vječna na nebesima. Postoje dva života, ovaj ovdje na zemlji i onaj poslije smrti vječni život koji nikada ne prestaje. Zašto se današnji čovjek u ovoj bolesti, da je pa isto to bio, tako grčevito bori za život. Pa zato za veliki, jer za veliki dio
čovječanstva na zapadu, poslije smrti ne postoji ništa. Ne vjeruju u Boga, ne vjeruju u vječan život. I onda im nije ništa drugo preostalo nego boriti se grčevito i živjeti što dulje ovdje i uživati što više. Međutim, mi smo povjerovali uskrsnom Gospodinu da ćemo i mi s njime živjeti. I neka nas malo ova noć rastrese, neka nam dozove upamet da ne živimo samo ovdje, na ovoj zemlji i za ovaj život, nego i za vječni život koji nam Isus osigurao svojim uskrsnućem i dao garanciju da ćemo i mi s njime živjeti. A svoje apostole je hrabrio i rekao im otvoreno, ma ne bojte sami koji mogu ubiti tijelo, a poslije toga ne mogu ništa. Bojite se samo onoga koji može i dušu i tijelo pogubiti u paklu. Ili ona druga, što koristi čovjek ako dobije cijeli svijet, a dušu svoju izgubi? Vječni život, samim ti što je vječan, kudikamo je bolji i vrijedniji od ovoga, a i ljepši. Zato nas uskrsli Gospodin pozivlje, da ga i mi slijedimo svojim životom, vjerujući ne samo da je on uskrsno, nego da ću i ja, i ti, i svi mi uskrsnuti i živjeti s njime u vječnosti, poslije svoje smrti. Amen. Amen.